Razočaranje na poljudu. Hajduk je imao ogromne ambicije, a onda porazom od 6. na ljestvici Slovačke lige ispao iz Europe. Da, igrači su izviždani, a nakon utakmice se zagužvalo i na tribinama. Debakl Hajduka danas je u Splitu glavna tema. Rade Županović. Nezadovoljni igrom, ali čini se i stanjem u klubu, poljudom se sinoć zaorio gromoglasni zvižduk. Umjesto pjesme i skandiranja i slavlja zbog prolaska dalje, igrači Hajduka sagnute glave napustili su travnjak. A onda je krenuo revolt usmjeren prema svečanoj loži. Srećom, specijalna policija je na to mjesto došla ranije, tako da incident nije eskalirao. Tijekom poluvremena je zabilježeno naguravanje i sukob nekoliko osoba na istočnoj tribini i na kraju utakmice na zapadnoj tribini, te su poduzete operativne mjere utvrđivanja počinitelja. Nije zabilježeno oštećenje i uništenje imovine, niti ozljeđivanje osoba. Privedene su tri osobe, i to dva navijača Hajduka i jedan navijač gostujuće momčadi. A još jedan incident zabilježen je i tijekom poluvremena. Na istočnoj tribini izbila je tučnjava. Frustracija navijača lošom rezultatskom serijom očito je isplivala na površinu. Jučerašnji debakl Hajduka danas u Splitu glavna je tema. Dobro si prošli, da vam pravo rečem. Nije to nikakva prijetnja, ništa, dobro si prošli. Publika je tu najmanje kriva. Ljudi su došli, očekivali su spektakl. Ali kako ih nije žao na najljepšem stadionu u Europi igra u svijetu i oni naprave Muppet Show. Ljudi su temperamentni ovdje, tako da ne treba puno da se zakuva. Sigurno nezadovoljstvo, Hajduk se pojača, očekivanja su velika, a ovo je skroman tim, ovaj Ružomberok, tako da mislim da baš su razočarali su ljude. Mislim da je najveći problem tu upravi, to što je zapravo unutar Hajduka i postoje neki problemi i dok se to ne riješi, nema nas spasa. I sportski novinari slažu se s navijačima. Problemi u klubu očito su uzrok serije loših rezultata, suprotnih očekivanjima navijača. To je zapravo prirodna posljedica onoga svega što se događa već godinama u Hajduku i oko Hajduka, gdje se ljudima jednostavno daju nekakva obećanja koja nisu toliko utemeljena u realnosti. I stalno se diže taj hype, diže se hype i naravno ljudi to, emotivni navijači kakvi jesu, pogotovo Hajdukovi, naravno da će onda na neki način to i povjerovati, da će bar očekiva da će se nešto stvariti. A od zacrtanih ciljeva Hajduka posljednjih sezona nije ostalo ništa. Nisu osvojili kup, ni prvenstvo, a nisu se plasirali ni u europska natjecanja. Zbog izgubljenih bodova na samom početku sezone u pitanje dolazi utrka za nacionalnog prvaka.